Valda Zamruska s je dobio otkaz prošli tjedan na, svom poslu u Ofi Kreti. Mora e, on kad je napravio, ajmo reći, analizu Gorice na način da je pogledao zadnjih 15 utakmica Gorice, je zaključio da je Gorica ekipa s kojom baš ne možeš osigurati u tom trenutku neki clean sheet. Dakle, da bi pobjedio utakmicu moraš zabiti tri gola, jer dva moraš zabiti s obzirom da ćeš jedan primiti, a s obzirom da voliš i dva nekad primiti, onda je najbolje da primi, zabiješ tri i tu je ta njega slavna krilatica, tri gola, tri boda i tako se igralo.